Dvodnevni posjet američkog predsjednika Rusiji unapređuje odnose Moskve i Vašingtona. Predsjednici Barack Obama i Dmitrij Medvedev ocijenili su tijekom ponovnog susreta da je posjet produktivan. Uključivao je sve elemente suradnje, vanjsku politiku, bilateralne odnose, ekonomiju, humanitarnu sferu, rečeno je tijekom susreta u Kremlju. Pruža se izvrsna prilika za postavljanje čvrstih temelja u rusko-američkim odnosima. S govornice u Moskvi drugog dana posjete, američki predsjednik Barack Obama pozvao je Ruse da zajedno grade budućnost i odbace politiku rivalstva iz vremena hladnog rata. Studentima je u Moskvi rekao da su posljednja generacija koja je rođena u podijeljenom svijetu. Amerika želi jaku, mirnu i prosperitetnu Rusiju. Ovo je uvjerenje ukorijenjeno u našem poštovanju prema narodu Rusije i zajedničkoj istoriji naše dvije nacije koja nadilazi rivalstvo. Uprkos rivalstvu u prošlosti, naši su narodi saveznici u najvećoj borbi prošloga vijeka. U svom prvom susretu sa ruskim premijerom Barack Obama je pohvalio Putinovo političko djelovanje, istakao da je to izvrsna prilika za poboljšanje američko-ruskih odnosa. Iako je još prošle sedmice u američkim medijima Obama Putina nazvao čovjekom prošlosti, danas kaže da se o svemu mogu dogovoriti, iako se ne slažu u svemu. Bilo je perioda kada su naši odnosi cvjetali, a bilo je i vremena, kako bismo rekli, sivog raspoloženja između dvije države i perioda stagnacije. Na vas polažemo sve naše nade za izgradnju boljih odnosa dvije države. Uz govore i poruke koristi od posjete imaće i biznismeni. Rusi su s Boeingom potpisali ugovor o saradnji po kojem će u Rusiji izrađivati titanijumske dijelove za avione. Imaće koristi još nekoliko privrednih subjekata. Održan je biznis summit. Rusi za to vrijeme podijeljeni od ometima Obamine posjete. Očekujemo pozitivne rezultate od ovoga i normalizaciju odnosa Rusije i Amerike. Mislim da nije izvjesno da će se uskoro popraviti odnosi. Oni će slijediti svoj kurs, a mi svoj. Dva predsjednika prethodno su potpisali izjavu u kojoj se zauzimaju za znatno smanjenje nuklearnih bojevih glava u obje države. Dogovoreno je i da će Rusija dopustiti prelete američkih borbenih aviona. Lideri Rusije i Amerike obećavaju da će nastaviti razgovore o američkom protivraketnom štitu kojem se Moskva oštro protivi. I tu su, kažu, dogovori mogući.